Bog ljudi, ja sam Daniel. Ova tema je važna jer je ljudski život važan. Nadalje, ova tema je jako važna jer je na ovaj način umrlo više ljudi nego u svim ratovima u povijesti zajedno. I na kraju, nema važnije teme od ove, jer ako je dopušteno majci ubiti svoje dijete, onda je sve dopušteno i naša civilizacija odlazi k vragu. U trenutku začeća, izvan toga djeteta koje počinje rasti, izvan tog mirnog svijeta u kojemu se razvija, nalazi se jedan svijet nesiguran za život. U tom se svijetu sukobljuju dvije struje. Jedna je potpuno za to da se dijete rodi, a druga je za to samo djelomično. Ova druga strana to opravdava slobodom izbora za majku, jer se kao ne bi trebalo nikoga prisiljavati da čini ono što ne želi. Stoga bi se u ovom slučaju trebalo majci omogućiti da ne bude trudna ako je takva njezina želja. Ovo je naoko smislen argument, ali samo ako ga gledate iz vrlo velike daljine. Ako se približimo i argument pogledamo malo bolje, možemo uočiti jednu sitnu manu. Namjerni pobačaj nerođenog djeteta je ubojstvo. Eto, samo to. I oni koji su za slobodu izbora to znaju i za nerođeno dijete kažu, to nije živo ljudsko biće, a ako je, onda nije osoba, dakle, to nije ubojstvo. I ako imaju pravo, onda se pobačaj može činiti bez grižnje savjesti. Ali imaju li pravo? Idemo po redu. Ovaj argument je neozbiljan. I čak niti najveći zagovornici prava na izbor neće inzistirati na njemu. Ne možemo reći da to nije živo biće, a istovremeno gledati kako se razvija i raste. Ovaj argument se rijetko može sresti. Nekada prije je bio češći jer se smatrao da čovjeka čine njegovi osjećaji, volja, snaga, znanje, inteligencija i brojne druge stvari. A zapravo, čovjek može biti čovjek čak i ako ne posjeduje spomenute kvalitete. Ali postoji jedna stvar koja svakoga čovjeka čini ljudskim, bez obzira koliko isti čovjek taj bio mali. A to je DNK, geni. To je osnova od koje smo svi mi građani od trenutka našeg začeća pa do današnjeg dana. Ovo je trenutak gdje se lome sva koplja. Nitko od nas neće biti kriv za ubojstvo ako ubije nešto što je samo živo biće, a ne čovjek i osoba. Naprimjer, ako uberemo iz vrta glavu kupusa. Ili, nitko od nas neće biti kriv za ubojstvo ako uništi nešto što je čovjek, ali nije osoba. Naprimjer, od prije mrtvoga čovjeka. Ali ako se radi o osobi, onda je uništavanje osobe uvijek ubojstvo. Mi ovdje onda samo trebamo dokazati da je zigota, ljudski život koji nastaje kod začeća, u isto vrijeme i osoba. Nažalost, to je nemoguće dokazati. Ili ako je moguće, onda zahtjeva složeno istraživanje koje obuhvaća mnoge znanosti za što ovdje nemamo vremena. Zato ćemo našu argumentaciju ovdje postaviti na jedan neobičan način. Naime, rekli smo da je nemoguće dokazati da je zigota osoba. Ali isto tako je nemoguće dokazati da nije osoba. Dobro. Kad smo to rekli, sada zamislimo ovu sliku. Idu dva lovca u lov na zečeve u šumu. Nakon nekog vremena se razdvoje i jedan od njih začuje šum u obližnjem grmu. Je li to zec? Je li to neka druga životinja? Je li to samo vjetar? Je li to moj kolega lovac? I što će on učiniti? Hoće li pucati, a nije siguran što se nalazi iza grma? Naravno da neće. A to je zato jer se drugo ljudsko biće možda krije iza grma. Isto je tako i ovdje. Iako nismo sigurni da je zigota osoba, to nam ne daje pravo da je uništimo. Svijet u kojemu bi lovac prvo pucao, a onda postavljao pitanje svijet kaosa. A nažalost je upravo to svijet koji dijete mora preživjeti prije nego se rodi. Biblija snažno sugerira, a crkva jasno kaže
da od samog trenutka začeća počinje ljudski život. I da tom ljudskom biću moraju biti priznata osobna prava. Dakle, crkveni stav je jasan ko dan. Ali ovdje ćemo svratiti i pažnju na nešto što je važnije od svega do sada rečeno. Sjetimo se svih žrtvi koje su proizašle iz pobačaja. To su u prvom redu djeca koje nikada nisu živa došla na ovaj svijet. Ali nadalje, to su i žene koje su učinile pobačaj i svi oni koji su sudjelovali u tome. Da, i oni su žrtve. Nemojmo ih optuživati i napadati, jer nam se nije boriti protiv krvi i mesa, nego protiv đavla i palih anđela njegovih. Isus je bio najblaži prema onima koji su mu bili najdalji. Budimo kršćani i učinimo i mi tako. I neka vas sve blagoslovi Stvoritelj, Otac i Sin i Duh Sveti.